U Saboru se danas raspravlja i o opozivu ministrice poljoprivrede Marije Vučković na prijedlog 39 oporbenih zastupnika. Pitanje povjerenja ministrici inicirao je Klub Hrvatskih suverenista. Nikolina traže njezin odlazak zbog neadekvatne borbe protiv afričke svinjske kuge. Glavni argumenti oporbe su neadekvatne, ali i nepromptne reakcije na pojavu afričke svinjske kuge u našoj zemlji. Naime, čelnik Hrvatskih suverenista Marijan Pavliček, koji je i pokrenuo pitanje opoziva ministrici Mariji Vučković, naveo je kako je zbog zakašnjelih reakcija ministarstva se dogodilo to da se afrička svinjska kuga proširila iz općine Drenovci na tisuće dvorišta u 22 općine u našoj zemlji. Oporba takve poteze naziva, smatraju da oni zapravo uništavaju tradiciju hrvatskog svinjogojstva, ali i da bacaju Slavoniju na koljena. Svoje mišljenje o ovom pitanju vlada je već iznijela, a ponovio je to pred saborskim zastupnicima premijer Andrej Plenković, da kako odbijaju takav prijedlog od oporbe, a premijer navodi, odnosno naziva to politikanskim pokušajima, manipulacijom dijela naših stanovnika. Također je iznio jedan novi podatak, a to je da će se uz 32 milijuna eura pomoći, da će vlada usvojiti još 4 mjere ukupne vrijednosti 11 milijuna eura kako bi se pokušala barem financijski sanirati ta šteta. Ministrica Vučković argumente, odnosno navode oporbe da je riječ o zakašnjelim reakcijama, naziva neargumentiranima, te kaže kako je zapravo promptno reagirano i kako imamo trenutačno već danima dobru epidemiološku situaciju. O njezinom opozivu glasovat će se sutra, a krajnji ishod očekuje se da će biti isti kao i u svim dosadašnjim pokušajima oporbe u sličnim situacijama sa opozivima ranijih ministara. Prije 2 do 3 tjedna ste otvorili cestu od 3 km u Rijeci u vrijednosti od 69 milijuna eura. I hvala Bogu, neka ste otvorili. A za cijelu afričku svinjsku kugu ste predvidjeli 32 milijuna eura. Pametnom dosta. Ovim potezima ste pokazali da se vi razumijete u slavonsku svinju koliko ja u opuzensku mandarinu. Ova vlada kao možda ni jedna druga europska zemlja, nama nije poznato, donijela niz mjera koji se odnosi na sve posjednike, cijeneći činjenicu da je potrebno održati, podržati i unaprijediti ekonomsko-socijalni razvoj kraja koji je snažno povezan sa svinjogojskom proizvodnjom. Koriste bolest afričke svinjske kuge kako bi osobito na istoku Slavonije manipulirali sa dijelom naših sugrađana, a pritom eventualno ostvarili neku političku vidljivost, najčešće iznoseći znanstveno neutemeljene i lažne informacije.